Pozdrav svima, bliži nam se token 2049, najveća svjetska kriptokonferencija koja je prošle godine razvalila, šokirala mnoge u Singapuru, e sada dolaze u Dubaj. I čisto da kad, kad pričamo o kriptu, kad pričamo o kripto novostima, o tehnologiji, o razvoju, o novostima, o objavama, o svemu, o eventima, kad neko kaže konferencija, mnogi ljudi misle onako kao tu negdje na, na Balkanu, bila neka konferencija u nekoj dvorani, sto ljudi se pojavilo i tako dalje, uopće nemaju percepciju koliko je ova stvar velika, i koliko velikih vijesti se može možda očekivati nakon jedne ovakve velike konferencije koja se točno poklapa u vrijeme halvinga. I zato ću vam pokazati jedan zanimljiv detalj. Kad neko kaže konferencija, konferencija je jedna. Međutim, sad ću vam pokazati nešto drugo. Od 15. do 21. četvrtoga, koliko eventa u Dubaju će biti organizirano. Sad zamislite vi jednoga, jednoga kripto koji odluči otići na jednu ovakvu konferenciju i provest će 4-5 dana u gradu i on sad treba odabrati uz konferenciju na koju će ići, naravno koja je bazna glavna, on treba odabrati na koju će još event otići. Znači, networking, summiti, konferencije, parti na jahtama, parti na tajnim lokacijama koje će tek biti objavljene, znači parti večere, druženja, networkingi, sve najveće svjetske kripto kompanije, znači ovo vam je sve, tek smo na 18. Četvrtoga. znači idemo dalje, pogledajte, 19.4. pogledajte vi to, vi ne znate gdje bi, 19. idemo dalje, pogledajte, 20. već smo preko 250 komada, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, 289 i u ukoliko u šest dana. 289 eventa. Eto, čisto da imate percepciju što znači kad najveća svjetska kriptokonferencija dolazi u jedan grad. Nevjerojatne stvari. Ne znam da li ste znali podatak da je Binance uložio u neke kriptovalute, u neke projekte, ozbiljne novce da ti projekti još nisu ulistani. To je jedan od članaka danas, ima ih dosta na kriptoteme.io, pa bacite malo oko, a mi se vidimo uskoro u idućem videu.